Draga braćo i sestre, sve vas posljedica pozdravljam na ovome hodočašću u našem nacionalnom gospinome svetištu u Mariji Bistrici. Sve potrebe našeg naroda, naše domovine, naših vatrogasnih zajednica, sjetimo se na osobit način onih koji su izgubili svoje živote braneći našu domovinu i onih koji su umrli od posljedica domovinskog rata. Poštovani, i danas smo se ovdje našli da se prisjetimo i svih onih naših stradalih u domovinskom ratu, da se prisjetimo svih naših vatrogasaca koji su poginuli u kornatskoj tragediji, u drugim vatrogasnim intervencijama i da se pomolimo za dobrotu, za ono sve dobro što činimo kao vatrogasci u Republici Hrvatskoj. Želim da i u buduće radimo ponosno svoj vatrogasni posao, da doprinesemo sigurnosti svih naših građana i turista i da se pomolimo za sve one naše dobre ljude, ali i za zločeste, da postanu dobri. Želim da se pomolimo za sve naše obitelji kada odlazimo na intervencije, jer svaka intervencija može biti kobna. Neka nas čuva, dragi Bog, neka nas čuva Majka Božja Bistrička, neka nas štiti naš zaštitnik Sveti Florija. Neka nam živi naša domovina Hrvatska i želim sve dobro svim našim braniteljima, oni u ratu i danas u miru. Želim da se prisjetimo svih onih naših najmilijih i neka nam je svima sretan sutrašnji dan državnosti i da se prisjetimo svih naših kolega i vatrogasaca, njih 22 koji su dali život u domovinskom ratu, svih ranjenih, svih poginulih hrvatskih branitelja i neka nam živi vječno naša lijepa domovina Hrvatska.